Pozdrav svima, drago mi je da se vidim opet u današnjoj web epizodi. Radit ćemo metar za mjerenje visine. Budite dobri prema svom djetetu i napravite mu nešto novo. Potrebna nam je jedna daska dimenzije 20 x 1,8 cm, duljine 2 metra. Dasku izrežemo na 170 cm. Na dasci s olovkom označimo mjere i kasnije podebljamo flomasterom. Dasku možemo bajcati ili pobojati. Po želji stavimo vješalicu za jakne. Vidite da nije bilo teško, napravite metar za mjerenje visine svom djetetu i sačuvajte svoje zidove.